Dobar dan svima. Danas predajemo zahtjev za ocjenu suglasnosti Poslovnika Hrvatskog sabora s Ustavom Republike Hrvatske. Taj zahtjev koji ide prema Ustavnom sudu potpisalo je čak 69 saborskih zastupnika. Dakle, maltene cijela oporba traži od Ustavnog suda da se očituje o odluci Gordana Jandrokovića kojom je on de facto zabranio oporbi ne da sudjeluje u izmjenama Poslovnika, nego da ih i samo predloži. Kada bi to doista bilo tako, mi bismo svjedočili jednom teroru većine nad manjinom. U tom smislu, s obzirom da nismo bili u stanju dobiti pravnu zaštitu unutar Hrvatskog sabora, jer je Odbor za Ustav, nakon što sam predložila izmjene Poslovnika Hrvatskog sabora, a Gordan Jandroković ih odbio uvrstiti u dnevni red, naravno u skladu s odlukom Gordana Jandrokovića, potvrdio da oporba ne može predlagati izmjene Poslovnika, nego samo matični odbor, jedini oblik pravne zaštite koji nam je predostao je da se obratimo Ustavnom sudu. U tom smislu, s obzirom da je riječ o političkom pitanju par excellence, jer ovdje nije u pitanju tek neko pojedinačno pravo neke oporbene zastupnice ili zastupnika, ovdje je u pitanju temeljni ustavnopravni poredak Republike Hrvatske koji počiva na višestranačju. Nadam se da će Ustavni sud razmotriti ovaj zahtjev, da nećemo svjedočiti bilo kakvom obliku proceduralnog cinizma, da će ući u meritum pitanja i dati odgovor koji nam je potreban, a to je da teror većine nad manjinom nije dozvoljen i da oporba, naravno, ima pravo predlagati izmjene Poslovnika Hrvatskog sabora. Pri čemu ću zaključno reći da izmjene Poslovnika Hrvatskog sabora nisu tek puki papir koji je apstraktan i daleko od hrvatskih građana. Riječ je o ključnim izmjenama koje bi unaprijedile rad Hrvatskog sabora na način da bi se on konačno otvorio građanima Republike Hrvatske, da bi se osiguralo da Vlada mora odgovarati saborskim zastupnicima i da bi se konačno, sukladno demokratskom poretku Republike Hrvatske, ta ista Vlada podvrgnula Hrvatskom saboru. Tako bismo imali operativan i aktivan Hrvatski sabor i vratili povjerenje građana u politiku, a što je ono možda čega se vladajući i najviše boje. U tom smislu, ovaj zahtjev sigurno je zahtjev svih onih saborskih zastupnika i zastupnica koji su svojim radom doprinijeli tome da Hrvatski sabor bude autentično i snažno demokratsko tijelo u Republici Hrvatskoj.